Dobar dan, poštovani gledatelji Sveučilišne televizije i dobrodošli u emisiju Sum Sova. O predstojećim kulturnim događajima za studente te procvatu kulturne scene na Sveučilištu u Mostaru razgovarat ćemo s mojom današnjom gošćom, a to je Marija Bagarić, koordinatorica za kulturu ispred Studentskog zbora Sveučilišta u Mostaru. Marija, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan vama, vašim i našim gledateljima Sum TV-a. Evo, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo biti gost upravo na Sveučilišnoj televiziji. I hvala lijepa na pozivu. Marija, iz vaše perspektive i kao sadašnje koordinatorice za kulturu, kako zanimanje vlada među studentima za kulturne događaje i na kojoj razini je uopće kulturna osviještenost kod studenata? Pa ja bi nekako više krenula na globalnoj razini i rekla bi da još nismo osviješteni kao narod o kulturi i kulturnim događajima, ali moram priznati evo da se ta osviještenost više nekako javlja iz godine u godinu, tako i na Sveučilištu u Mostaru i evo stvarno ima aktivnih studenata koji su voljni sudjelovati u kulturnim događajima, a samim time evo i globalno i šire djelovati. Tako da mi je evo izrazito drago što ste mi postavili to pitanje. Studentski zbor je nedavno raspisao natječaj za mlade pjesnike u kategoriji kratkih priča i pjesama gdje studenti mogu slati svoje radove i između ostaloga za te radove biti i nagrađeni. Kakav je odaziv na natječaj? Da, prvo moram reći natječaj je bio raspisan negdje od kraj 1. mjeseca pa sve do 18. veljače 2021. godine. Moram reći, s obzirom da su studenti u periodu ispitnih rokova i tada nekako nisu ni na što drugo fokusirani osim na knjigu i osim na upisanu ocjenu u indeksu, hoće li ona biti ili neće biti. I moram reći, s obzirom na cijelu tu situaciju, da je odaziv jako dobar i da smo jako zadovoljni i stvarno imamo talentirane mlade ljude. Moram reći stvarno kako sam ponosna jako na njih i kao koordinator, ali i šire kao čovjek. Drago mi je da se kultura promovira i da ima mladih koji vole pisati, koji vole pisanu riječ. Na koji način će se održati dodjela nagrada kada će studenti znati rezultate natječaja? Tu smo htjeli ispasti malo mistični i studentima na sami dan dodjele reći tko je zapravo nagrađeni. Nagrada će se dodijeliti 3.3.2021. godine u Sokratu u 11 sati. I evo, ovim putem pozivamo sve da se pridruže tom događaju, naravno uz poštivanje svih epidemioloških mjera. Također moram spomenuti da ćemo isti dan u 19:30 sati se susresti u Kafe Bar Indeksu gdje će mladi moći nekako promovirati te svoje radove, odnosno reći nešto više o svojim radovima i o sebi. Te također i tu pozivamo sve da dođu, da nekako naše mlade ohrabre i da evo, jednostavno da se svi lijepo zabavimo. Evo, iako možda i razina kulturne osviještenosti nije na nekom zavidnom, visokom nivou, i dalje ima onih studenata koji njeguju i čuvaju moć pisane riječi, što je, vjerujem, upravo primjer i ovaj odaziv na natječaj koji ste raspisali. Osim što studenti imaju priliku studentskog zbora i sa kreativnim pisanim izražavanjem, studenti će uskoro imati priliku i za glumačkim izražavanjem jer je u planu ponovno pokretanje sveučilišnog teatra. Možete li nam otkriti ipak malo više detalja o samoj toj ideji ponovnog pokretanja teatra? Da. Evo, mislim da je već poznato većini kako je sveučilišni teatar već bio aktualan na našem sveučilištu, no odlaskom glavne voditeljice sveučilišni teatar je, da kažem, zamro. I evo, ovim putem nekako se želim zahvaliti djevojci koja je sve to vodila i zapravo mi je dala neku ideju kuda i kako krenuti.
I evo, kao koordinator ispred studentskog zbora odlučila sam ove godine da se sveučilišni teatar ponovno pokrene. Naravno, to smo htjeli uraditi na malo višoj razini, da to bude baš na razini samoga sveučilišta u Mostaru, a naravno sastavni dio sveučilišta u Mostaru je i sami studentski zbor. I kažem, imat ćemo dosta kvalitetnih tu radova, bit će svačega zanimljivo. Ja ne bih puno tu otkrivala, želim da dođu gledaoci i da sve to isprate. Mislim da nadamo da se uskoro vidimo na nekoj predstavi. Pa evo, mi vas pozivamo i nadamo se vašem dolasku. Rado ćemo se odazvati. Da. Je li studenti mogu očekivati još neke dodatne aktivnosti iz područja kulture uz već navedeno ili će ipak teatar biti kruna kulturnih događanja na sveučilištu? Pa znate šta, vi ćete sada možda reći da sam jako mistična u cijelom ovom razgovoru. Mogu otkriti da želimo raditi pub kvizove iz opće kulture i tu će biti neki nagrada, osim ovoga naravno samog dana poezije. Evo, donekle ću spomenuti premijerno na Sum televiziji kako je plan dovesti stand-up komičara koji je porijeklom sa naših prostora i smatram kako će se mladi u velikom broju odazvati na nešto tako. Naravno, planirana je i večer glazbe i mnoge druge aktivnosti, ali kažem, dođite, posjetite nas da vidite šta radimo. Studentski zbor je zaista pripremio bogat sadržaj za oživljavanje kulturnog života na sveučilištu, a recite nam što mislite kakav će biti odaziv i povratna informacija od studenata na sve ove aktivnosti? Da, evo ja kad sam krenula u realizaciju svih ovih projekata mogu reći da sam bila malo i skeptična. Inače sam optimista u životu, ali nekako sam se tu zatekla u toj situaciji nekako naglo. Tako da sam malo bila i skeptična kako će mladi reagirati, hoće li podržati, no stvarno, opet se ponavljam, kažem, imamo mlade, ambiciozne, uspješne ljude koji žele raditi, koji vole kulturu, a zapravo kulturu ne može raditi neko koje ne voli jer od kulture baš i nema profita. A mislim da se neke stvari ne mogu ni platiti, da je tu ljubav ključ. Evo, mi i ovim putem pozivamo sve naše gledatelje, studente da se priključe svim ovim aktivnostima i ukoliko imaju neku ideju, prijedlog, da se slobodno mogu obratiti vama ili studentskom zboru. Naravno i uvijek su dobrodošli i mi ih očekujemo. Marija, odakle je ljubav prema kulturi kod vas i kako ste se odlučili baš posvetiti ovom području s tim da vaš studij nije primarno vezan za kulturu, umjetnost, glumu, kazalište i sl.? Pa da, ja sam znala sama sebi postaviti pitanje, tako da je pitanje na mjestu. Ja sam jako kao i mala voljela čitati, pisati. Voljela sam glazbu, volim i pjevati, ali evo, bezuspješno, nije nešto naročito za čuti. Ali volim to i kažem da je tu ključ ta ljubav. A evo, u zadnje vrijeme pišem i kratke priče i pjesme i nekako zapravo za dan poezije na sveučilištu u Mostaru to mi je bila neka nit vodilja, to moje pisanje i tako dalje. Dodatno sam sve to obogatila kroz samo sveučilište jer došla sam u neku sredinu gdje imam više mogućnosti za djelovanje, za ta kulturna događanja. Tako da nekako kroz fakultet, odnosno kroz sveučilište i moje stanovanje u Mostaru, sve sam to nekako zaokružila i obogatila. Marija, hvala vam što ste bili naša današnja gošća i što ste nam predstavili ovaj zaista bogat plan jedne kulturne renesanse na našem sveučilištu. Mi vam želimo mnogo sreće i uspjeha i nadamo se da se uskoro vidimo ili na nekoj od vaših književnih večeri ili pak na nekoj predstavi. Pa evo, ja se još jednom želim zahvaliti vama na pozivu i evo ovim putem pozivam sve mlade da dođu da nas posjete, da sudjeluju. I evo, srdačan pozdrav vama i vašim gledateljima.
Dragi gledatelji, a posebno studenti, nadamo se kako će upravo netko od vas, zaljubljenika u kulturu, umjetnost ili pak kazališne daske, iskoristiti prilike o kojima smo danas razgovarali. Do iduće emisije, lijep pozdrav!